Kako brzo obrisati povijest na internet? Ako vam se ikada dogodilo da ste htjeli na brzinu obrisati povijest na internetu, ali niste jednostavno mogli pronaći gdje se to nalazi, imam jednu prečicu za vas. Sve što trebate napraviti je stisnuti CTRL plus Shift plus Delete sve u isto vrijeme i otvorit će vam se postavke da obrišete povijest na internet. I ako vam se svidi ovaj trik, bacite plusić za još kontenta.